Vatrogasna zajednica Primorsko-goranske županije i dalje je prisutna na širem petrinjskom području, ovoga trenutka sa 44 vatrogasca iz vatrogasnih postrojbi DVD-a Rab, Novi Vinodolski, Sušak, javnih vatrogasnih postrojbi Opatija, Lošinj i Rijeka. Aktivnosti kojima se bave uglavnom se odnose na uklanjanje nestabilnih objekata, što je zapravo posao koji se obavlja sve ove dane, gdje mogu reći da na petrinjskom području dnevni broj se kreće između 150 i 250 intervencija, a sveukupno je do sada obavljeno oko 1200 intervencija od strane svih vatrogasnih postrojbi. Dnevno je ovdje prisutno od 250 do 350 ljudi, što varira naravno s toga što vatrogasne postrojbe rade izmjenu u sukladnosti sa svojim dnevnim operativnim mogućnostima. Treba vam istaknuti, evo, s obzirom da se javljam za kanal RI, da evo posebnu zahvalu šaljem svima sa riječkog područja koji su na bilo koji način se uključili, a treba naglasiti da smo evo ovdje čak danas sreli i ugostitelje sa našega područja koji su se nesebično i bez naknade stavili u funkciju prehrane svih ljudi koji ovdje što pomažu, ali isto tako i samih civila, s obzirom da evo još se dosta građana može vidjeti zapravo da ne ulaze u svoje kuće, da jednostavno i noći provode u autima. Sve je više mobilnih objekata koji pristižu ovamo, a koji će još dosta dugo biti zapravo jedini mogući oblik stanovanja na ovom području. Snagama koje su ovdje se evo ponudilo i cijepljenje protiv COVID-a, a što će se konkretno za vatrogasce održavati kroz sutrašnji dan. Ono što je posebno interesantno je da se nudi i antigenski test, gdje onda će zapravo se moći vidjeti ukoliko eventualno ima i zaraženih među vatrogascima, što je i svakako dobro, a vezano s činjenicu da evo konkretno naša županija svakih 5 dana radi izmjene i zapravo ono što trebamo u svakom slučaju zaštititi je da jednostavno bolest ne donesemo u naše obitelji, u naše postrojbe. Evo, mislim da je to. Ako još nešto bude trebalo, pa se možemo čuti. Lijepi pozdrav iz Petrinje svima u Rijeci.